Sen de Alya'yı kaybedeceksin. Bu topraklarda büyüyecek ve bir albora olarak yetişecek. Yüzüme söyle. Gerçek ne? Evlatlar analarından önce ölmemeli Nare. Prije nego što počnemo sa spoilerima za narednu sezonu, moram vas nešto pitati. Da li ste vi očekivali ovakav kraj sezone? Iskreno, meni se čini da je scenarista Gulizar ovaj put malo pretjerala. Majka ubija sina, brat ubija brata, Alja odlazi, Šahin umire, a Zerrin postaje ulica. Toliko tragedija u jednoj epizodi da čovjek ne stigne ni da obradi jednu prije nego što se desi druga. I još jedno pitanje za vas. Da li mislite da je Demir zaista zaslužio ovakvu smrt? Pišite mi svoja mišljenja u komentarima jer me baš zanima kako vi gledate na sve ovo. Što se tiče Alje i Džihana, moram priznati da sam razočarana. Iskreno, cijelu sezonu sam vjerovala da Alja neće otići, pogotovo nakon svega što joj je Džihan govorio i nakon njegove rečenice da joj neće oprostiti ako ga ponovo napusti. Zato sam bila uvjerena da će ostati i boriti se za svoju ljubav. Međutim, Alja je na kraju popustila pred ucjenama Borana i Merjem i odlučila otići. I dalje mislim da će se na kraju pokazati da Serhat uopšte nije Džihanov sin, već sadam cijela ta priča djeluje sumnjivo i vjerujem da nas čeka veliko iznenađenje u narednoj sezoni. Moram reći da je pola epizode bilo predivno za gledati, dok mi je druga polovina bila potpuna katastrofa. Iskreno, plakala sam kada se Alja tokom zaruka prisjetila svoje majke, a onda scena kada joj prilazi Sadakat. To me baš pogodilo. U tom trenutku sam pomislila kako je Sadakat zbog svog ponosa i svoje časti prodala Džihanovu sreću. Ako ćemo iskreno, Sadakat već 2 sezone svojim odlukama remeti Džihanov život. Uvijek misli da radi ono što je najbolje za porodicu, a na kraju upravo njeni postupci donosu najveću tragediju. I baš zato mislim da tek sada čeka prava kazna. Osim što će se vjerovatno suočiti sa zakonom i završiti u zatvoru zbog svega što se dogodilo, sada će imati i Ečmela kao najvećeg neprijatelja. Ečmel je izgubio 2 sina. Takav gubitak se ne zaboravlja. Međutim, zanimljivo je da pojedini analitičari smatraju kako bi upravo zbog svega što se dogodilo mogao imati nešto bolji odnos prema Zerrin u narednoj sezoni. Ostaje da vidimo hoće li se zaista to dogoditi. Kada smo već kod Zerrin, Kaje i Demira, moram reći da mi nimalo nije dopao se način na koji je završena Demirova priča. Da, Demir je Zerrin priredio pakao. Njegova ljubav je bila bolesna, obsesivna i često veoma toksična, ali isto tako ne možemo reći da je nije volio. A onda pogledamo Kaju. Govori da voli Zerrin, a njeno dijete daje drugoj ženi u naručje. Kako je Zerrin trebala reagovati na to? Bila je potpuno slomljena. Znamo da ju je Demir ucjenjivao i prijetio da će joj uzeti dijete. Nije mogla reći istinu odmah. Sjećate se kada je pokušala oteti vlastito dijete. Sjećate se kako je puna nade nazvala Kaju. Meni je ta scena bila baš teška za gledati. Da, neke scene su bile razvučene i mnogo stvari se moglo riješiti jednim razgovorom, ali ipak ne mogu ignorisati činjenicu da je Demir više puta spasio Zerrin, skinuo ju je s mosta, bacio se pred nju kada je bila u opasnosti i iskreno želio je biti otac toj bebi. Njegova ljubav jeste bila bolesna, ali je bila stvarna. Zbog toga mislim da je scenarist ipak možda malo pretjerao s njegovim krajem. Na kraju ga je Zerrin poljubila, ali on je umro vjerujući da ga je upravo ona ubila. Ipak, barem je u posljednjim trenucima pokazala neku emociju, pa makar i prekasno. Sigurna sam da će Zerrin u novoj sezoni boriti se sa ogromnom grižnjom savjesti. Mislim da ćemo često gledati scene u kojima se prisjeća Demira i svega što se dogodilo između njih. Što se tiče Kaje i Ipek, moje mišljenje je da će Kaja na početku nove sezone i dalje pokušavati nastaviti život sa Ipek. Međutim, kada sazna istinu o Demirovoj smrti i ulozi koju je imao u svemu tome, moglo bi biti kasno da popravi odnos sa Zerrin. Iskreno, mislim da je Zerrin nakon Demirove smrti potpuno prekrižila Kaju, jer koliko god Demir bio odgovoran za njenu sudbinu, Kaja je svojim postupcima također doprinjeo svemu igrajući sa osjećajima žene koja je izgubila dijete. Ne vjerujem da ćemo Zerrin tako lako oprostiti. A što se tiče Nare, mislim da će ona biti jedna od emocionalno najtežih priča naredne sezone. Izgubila je bebu, izgubila je Šahina i vjerujem da sebi nikada neće oprostiti što mu nije oprostila prije
prije nego što je umro. Pitanje je hoće li uspjeti krenuti dalje, hoće li njena budućnost biti uz Jalčina ili će scenarist dovesti potpuno novog muškarca u njen život. To ćemo morati sačekati da vidimo. Na kraju moram priznati da sam u prošloj analizi pogodila skoro sve osim jedne teorije, Aljin odlazak. Zaista nisam očekivala i upravo me to najviše rastužilo. Kažu da će Alja biti trudna i kada sazna za tragediju vratit će se, međutim dočekat će je Merjemino i Džihanovo vjenčanje. Biće jako razočarana i tužna. Naravno, važno je naglasiti da su ovo samo spojleri, teorije i pretpostavke koje kruže među fanovima nakon finala sezone. Ništa još nije službeno potvrđeno i moguće je da nas scenarista potpuno iznenadi kada nova sezona počne. A sada vi pišite mi u komentarima da li je Gulizar pretjerala sa tragedijama, da li je Demir zaslužio ovakav kraj, hoće li Serhat zaista biti Džihanov sin i mislite li da Alja i Džihan mogu pronaći put jedno do drugog nakon svega što se dogodilo. Pozdrav!